Roždestvo Tvoje, Bogorodice Djevo, radost voзвijesti se iseljenje. Iz Tebe, Bogosija, sonce pravdi, Hristos Bog naš, i razruši klятву dade blagoslovenije i uprazni smrt, darova nam život vječni. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje. Pobjedi blagovjernomu i Hristoljubivomu pravoslavnomu rodu našemu, nas protivnija daruja i Tvoje sohranjaja i Hristom Tvojim žiteljstvo. Pustini žitelji, tjelesni angel i čudotvorec, pokazalstja jesi prepodobne oče naš Prohore. Postomljenije molitvoju nebesnija darovanija prije, isceljaješ i nedužnija. I duši vjeruju pritekajuših Tebje, slava davšemu Tebje krepost, slava vječavšemu Tja, slava djejstvujušemu Toboju sjem isceljenije. Vosijala jesi paraskevo, dobrodjetelj mi vidjenijem, na tvrdi jaku postnice vjerna, svjetlim i slavnim i zarjami sja odgonjaješim, omračenije eretičeskaja, i prosješaješ i vjeruju i ljuboviju približajuše s Tvojim učenijem, tjem že svjetlosti Tvojim prazni sodrznovenijem, moljasja o dušah našim. Jako doblja mučenice, strastno terpče Georgije, so šeše sjedne smo svalitja, jako tečenije so verši, vjeru soblju jesi, i prijatno Boga pobjedi Tvoje ja vjenec. Jegože molio Ti, bjedi zbaviti sja, vjeruju soveršajuši se čestuju pamja Tvoju.